Izvijestili su nas naši kolege, predsjednik kluba, predsjednik sabora, ti će se razgovori nastaviti, naći će se odgovarajuće rješenje. Očekujete li od oporbe da podrži gospodina Pupovcu za predsjednika dogovora? Naći će se rješenje, obavit ćemo konzultacije. Sabora sada nema, sam naš fokus je na europskim izborima, a sabor počinje s radom sredinom onoga tjedna nakon 9. lipnja. Ali vaši koalicijski partneri insistiraju na tom da gospodin Pupovac ne može biti na čelu tog odbora i ne samo to, nego da ni vi ne bi smjeli dići ruku za njega. Naći će se rješenje. Jeste li razgovarali sa kolegama? Nismo. Ja sam u kampanji kao nositelj liste, imao sam onda danas toliko puno drugih tema, imamo vladu u srijedu, ima vremena za to. Koalicijski sastanak, hoće li biti sutra, hoće li to biti tema? Neće, to nije tema, zato što je sutra dan oružanih snaga, imamo puno važnih stvari od toga. Recite. Je li jedno od mogućih rješenja možda da to ipak ne bude Miloradu u koaliciji, ako to nije? Naći će se rješenje. To uopće nije stvar koju smo raspravljali na razini vlade ili koalicije, to je stvar koja se tradicionalno dogovara na razini klubova u saboru. Zašto ste tako uvjereni da ćete naći rješenje? Po svemu sudeći, domovinski pokret ne odustaje. Gospodin Pupovac isto tako kaže da nema namjeru odustati od tog mjesta. Naći ćemo rješenje. Jeste li pratili danas?